Danas se obilježava Svjetski dan siromaha. Tim su povodom predstavnici karitativnih ustanova Riječke nadbiskupije organizirali zajednički ručak u dvorištu Crkve Uznesenja Blažene Djevice Marije. Prije zajedničkog ručka održana je sveta misa koju je predvodio monsignor Nikola Uravić. Papa Franjo želi ovim danom posvijestiti da moramo voditi brigu o potrebama drugih, posebno o onim naravnim potrebama, dakle u obitelji, u društvu, ali također i prema onima najslabijima koji zbog svojih životnih okolnosti nisu sposobni sami sebi pomoći. A takvih je na današnjem ručku bilo mnogo. Ma prva liga. Trebalo bi više puta nešto ovako druženje napraviti. Je, dobar, jer ja odavna nisam ovako bio u društvu, znate. Pojedinačno, ali ja uvijek volim i fešte, i gradere, i vino. Oni koji žele pomoći, to su ljudi koji su dobre duše i koji vjeruju u Boga. Ručak je organiziran za oko 150 korisnika socijalnih usluga o kojima dnevno brinu vjerske katoličke organizacije. Jedna od njih je prihvatilište za beskućnike Ruže Svetog Franje, kojeg dnevno koristi 12 muškaraca i dvije žene. Bilo je vrlo jednostavno organizirati se jer evo, svi mi pomažemo svakodnevno našim siromasima, našim potrebitima u gradu. Tako da, evo, ovo je bilo samo jedan zajednička pomoć. Nadbiskupija nam je dala sredstva i mi smo se evo, odazvali i rado su se odazvali svi naši korisnici. Važna ustanova za siromahe, a posebno za beskućnike, je kuća utočišta u kojoj mogu boraviti kroz dan, a dnevno kroz nju prođe 80-ak ljudi. Problem smještaja beskućnika sa dolaskom zime postaje još veći, pa su predstavnici kuće utočišta odlučili noću obilaziti grad da bi uočili potrebe ljudi koji nemaju dom. Uz predstavnike katoličkih organizacija na današnjem su ručku volontirali i bogoslovi Riječke nadbiskupije, Franjevački novaci s Trsata i učenici ugostiteljske škole iz Opatije, koji su se ovoj akciji rado odazvali. Većina ljudi nema ono što mi imamo i lijepo je pomoć drugima i bolje se osjećati. Mene motivira to što znam da mogu pomoći nekome koje je slabijeg imovinskog stanja, ko nema, i znamo da to siromašne ljude usrećuje. Stoga obratite pažnju na one kojima je teško. Dovedite siromaha za svoj stol. Zajednička je poruka danas na Svjetski dan siromaha.